Alo, Blag na Otvorenom radiju. Malo prije Darko rekao super stvar kad nas drmaju ovakve grozne svjetske krize. Misli globalno, ali djeluj lokalno. Pa na tragu tome... I like I današnji like. Dakle, moja situacija je da sam dobila dom za ovu sljedeću akademsku godinu, no zbog obnove ne možemo useliti u njega do sada 1.1. Tako da sad sam praktički beskućnik do tada. Krasno. Ovo je Jelena, studentica veterine u Zagrebu iz Splita. Hladna pljuska studentima koji su dobili mjesta u domovima Sava i Cvjetno uskoro bi mogla biti pretvorena u hrabrujuće tapšanje po leđima i to zbog dobrih ljudi koji su otvorili vrata svog doma. Fino. Sljedeća 4 mjeseca 4.500 studenata iz domova Sava i Cvjetno morat će potražiti dom negdje drugdje. Država je odlučila svakome od njih dati 400 kuna subvencije za stan ili sobu, što nije ni trećina novca koji im je potrebna. Za neko privatni smještaj za 400 kuna? Zna Itko? netko? Dislike tome. Upravo like ide 150 obitelji koji su pokrenule lavinu i ponudile svoj dom na raspolaganje studentima dok domovi ne budu obnovljeni ili bar pomoći. Sve je to zarolao svećenik Ivan Šibalić. Postoje nevjerojatni primjeri. Primjer za like do neba, Darko iz Pakoštana i sam je bio student na Savi, ostao u Zagrebu, a sad pruža smještaj jednom svom sugrađaninu. Koliko vidim, država ili grad, ne znam više tko, jako to slabo subvencionira. Mislim da subvencije koje daju nisu dovoljne ni za pokriti režije u privatnom smještaju, a kamoli za iznajmljivanje stana, i svjestan sam da je to veliki problem. I eto, pošto sam ja sam nekad bio student, isto sam se snalazio na razne načine, odlučio sam sad kad imam uvjeta i mogućnosti primiti jednog studenta dok se dom na Savi ne završi. Čovjek će lijepo imati vodu, struju, televiziju, internet, što god mu treba. Jel da? Nek uživa, meni je drago da mogu pomoći. Ima toga još. Eleonora iz Zagreba, mama 3 klinaca, godinu, 3 godine i 12, živi s mužem u iznajmljenom stanu, ali to je ne sprječava da uskoči u pomoć. Kako je Eleonora? Ok, mi nemamo smještaj, onak da sad nudimo nešto, niti imamo stan koji iznajmljujemo. I onda smo rekli naći studente koji mogu izdvojiti po 100 eura, a ostatak razliku, znači režija i znači te stanarine, mi između sebe prijatelji ćemo skupiti, onda dodavati na to. A motiv cijele priče? Želili smo nešto učiniti. Bili smo studenti. Znamo kako je to i studirati, obitelji znaju kako je teško studirati. Ja sam radila kao student i nekako, ne znam, našli smo se u toj priči, ajmo reći, da znamo kako je teško i doći do stana i nekad ljudi teško iznajmljuju studentima. I uvijek je tu nekih varijacija, ne znam, od cimera pa na ovo, tako da nekako, Lijepo. ajmo reći, razumijemo situaciju. Evo, zbog ovakvih ljudi koji nam pune srce do neba i postoji like tjedna. Svaka čast ljudi, naklon do poda, dižemo stopu diplomiranih preko 18%. to. Lajkam.